Iako smo ih pitali, iz Ministarstva prosvjete nismo dobili komentar na izjavu Rešada Sijarića da, bez obzira na optužbe i dokaze o prepisivanju hrvatskih planova i programa, neće podnijeti ostavku na mjesto vršioca dužnosti direktora Zavoda za školstvo. Ovako se gospodin Sijarić proglasio nedodirljivim čak i prije podnošenja izvještaja koji je ministarstvo od njega zahtijevalo. Umjesto njih oglasio se tvorac hrvatske obrazovne reforme Boris Jokić, koji je u našim bojama jutra kazao da neće tužiti bilo koga u Crnoj Gori zbog plagiranja dokumenata koje je njegov tim sastavio. On je međutim dodao da, iako u dijeljenju znanja nema ničeg problematičnog, sporan je način na koji su hrvatska dokumenta upotrijebljena. Nije časno to što se to napravilo na način na koji se napravilo, bez da se pitalo i bez da se informirala vlasnica tih dokumenta, to je Republika Hrvatska. Jer da se pitalo, ne bi bilo nikakve sumnje da bi na neki način mi ustupili te dokumente, odnosno siguran sam da bi država to učinila. Nakon što je vijest o prepisivanju izašla u javnost, hrvatski stručnjaci započeli su upoređivanje dokumenata na kojima su radili sa onima koja se mogu naći na sajtu Crnogorskog zavoda za školstvo. Prema Jokićevim riječima, poklapanja su brojna. U značajnom broju predmeta je dio teksta čak i prepisan. Također moram reći da je preuzeta i metodologija rada, znači metodologija samih dokumenata, njihov izgled. Na Crnoj Gori je da ispita časnost tog postupka. Crnogorski stručnjaci su, međutim, prilikom prepisivanja previdjeli neke dobre prakse, na koje im Jokić skreće pažnju. Moram reći ovdje što kolege nisu prekopirali, a možda bi i trebali. Mi smo izradili tri okvira. To su okviri za rad sa učenicima s poteškoćama, potom okvir za rad sa nadarenim učenicima i na kraju okvir za vrednovanje, ocjenjivanje i izvješćivanje. On ipak insistira da pri oslanjanju na prakse drugih zemalja treba biti oprezan, jer postoji opasnost da se zbog prepisivanja reforme sprovedu samo na papiru. Ukoliko, drugim riječima, ideje ne dolaze iz samih zbornica, nema govora o cjelovitoj reformi obrazovanja. Ne možete prekopirati niti finski sustav obrazovanja, niti austrijski sustav obrazovanja, niti novozelandski, pa ako hoćete sada, ne možete vi ni hrvatski prekopirati u Crnu Goru. Naime, ako to nije autentično, ako nije prilagođeno samom okruženju u kojem se, kontekstu u kojem se izvodi, ako nije prilagođeno onima koji to trebaju izvoditi, a to su nastavnici i učitelji, od toga neće biti ništa. Na hrvatskoj reformi radilo je 500 stručnjaka iz oblasti obrazovanja u periodu od 1,5 godine, a u nju je uloženo više od 1.300.000 eura.